Dobar dan. U današnjem video zapisu ću pokazati i pokušati popraviti još jedan panel, a onaj prethodni također nešto napraviti da bude bolja rasvjeta. Pa da krenemo. Ovdje imam dva neispravna LED panela, 40 W, isti su firme. Sad ću probati popraviti jedan ili oba. U prethodnom video zapisu nisam bio zadovoljan s ovom popravkom, gdje sam ubacio traku sa ispravljačem od LED cijevi 18 W, nisam zadovoljan, nešto tu nije bilo dobro. Vrlo je moguće da je visina diode nije odgovarajuća, tako da nije dobra svjetlost, nije nikako dobra. Odvrnuo sam sve vijke, ima ih pofina, 3, 6, 10, 12, 14, 16, 17, 20 vijaka malih. Vrlo dobro riješeno to odvrtanje i zavrtanje, tako nije samo rupa. Vidi se i kvar, da pokažem ovdje kako su riješili tu zavrtanje. Izvrsno, tako da je čitav ovaj žlijev se zavrće u šrafići. Tačno da ne trebate uštimavati, ali obično to ne bude kako treba. Ko zna malo fizike, znači može biti da ako da su bile rupe, tu 20 rupa, to je vrlo teško nagoditi da budu odgovarajući svih 20 zbog promjene temperatura i širenja materijala. Evo ovdje se vidi da je ovaj vodič otkačen, vjerovatno lemljenjem da će biti dobro, jer evo ove diode koje se vide, znači evo s ove strane i s ove strane, vrlo čisto, vrlo uredno i vjerovatno je samo to kvar. Sad ću to zalemiti, pa vjerovatno ću raditi. Zalemio sam ovaj vodič, sve mi ostalo izgleda dobro. Sada ću uključiti da vidim da li radi, da li svijetli. Svijetli je dobro, fina. Znači, popravio sam ga prilično jednostavno. Uglavnom su kvarovi ovako jednostavni, ali zašto se on odlemio, jer se tu ne dira, taj vodič se praktično on je zatvoren sa 20 vijaka. Ali, dobro je, jedan problem manje. Jedan neispravni panel sam popravio zalemljavanjem, odnosno lemljenjem jednog vodiča samo. A usput sam ovo rastajanje ovoga panela iskoristio da vidim da li sam ovaj od prethodnog videa, da li sam baš dobro poredao ove pleksiglase, da li su oni posebni, da li se, i, odnosno da li je važno s koje strane se okrene za 180 stepeni. Pa vidio sam da sam ih zamijenio oba u odnosu na ovaj koji sam sad popravio, a ujedno ću zamijeniti ovu traku, znači umjesto odavde pa ovamo, stavit ću sad da mi ovdje gdje je bio kraj, da mi bude početak, a gdje je bio početak, tu će biti kraj. Pa ću onda sklopiti, vidjeti da li će i ovaj panel koji je veoma loše svjetlio sa ovom trakom koja je snage 18 W. Ovo ću probati samo s ovom trakom, jer samo nju imam, a ako bude iole dobro,
Znači, veoma je jednostavno sad, odnosno, lagano znam da ako dodam još jedno da će biti dobro. Ako ne bude dobro, znači da je ovo neuspio eksperiment, inovacija, ništa, nula. Evo, uradio sam tu. Sad probam ovaj što sam sad popravio i ovaj od prije sa trakom od LED cijevi 18 W. Puno je bolje. Znači, kada bi još jednu radili, bilo bi tu negdje, ali opet nešto fali. Da li je tu visina LED dioda, može se još jednom probati. Doviđenja. Probat ću još jednu popravku. Time što ću ove diode bolje zalijepiti i dodati još jednu identičnu LED traku.